Mi smo već poslali svog čovjeka u Sarajevo na stadion Koševo. On će biti tamo tijekom cijelog papinog boravka, izvještavati vas, gledatelji cijenjeni koji nećete moći biti u Sarajevu, a on je Zoltan Kabok. Nakon svih ratnih situacija vjerujem da će mu ovo biti nešto malo lakše. Dobro ti jutro i pozdrav Koševo. Dobro jutro iz Sarajeva. Kako teku pripreme? Vidim, pozornica iza tebe je gotova. Nekako mi se čini da je sve spremno. Pa točno, 25 sati prije dolaska Svetog Oca u Sarajevo, gotovo je sve spremno, popravljaju se samo neki sitni detalji kako bi sve to skupa izgledalo savršeno, onako kako će biti upućena poruka i u duhu poruka s kojima Papa dolazi ovdje u Bosnu i Hercegovinu. Naravno, spremno je sve ovdje i na olimpijskom stadionu na Koševu, gdje će se upriličiti euharistijsko slavlje. Dobri statističari su izračunali, 64.842 osobe će nazočiti svetoj misi sutra. Kao što vidite, iza mene je oltar, tu je i papina stolica, već zvono koji jučer blagoslovio kardinal Vinko Puljić. U atmosfera u gradu je svečarska, papinske i zastave Bosne i Hercegovine na svakom koraku, naravno iznimne mjere osiguranja i 1300 novinara koji će ovaj događaj pratiti sutra. Ono što zapravo treba istaknuti, turistički djelatnici upravo zbog tog velikog broja hodočasnika zadovoljno trljaju ruke. Svakako će biti i radosno i milosno biti u Sarajevu. Zoltane, rekao si da je svečarska atmosfera u Sarajevu. Vidjeli smo ovih dana da su pripadnici bošnjačkog naroda napravili stolac za papu, da su tamo sudjelovali mnogi ljudi iz javnog života. Kako diše Sarajevo? Na društvenim mrežama već su se pojavile neke primjedbe i problemi. Osjetili se to? Pa u principu ne, ostavimo to za analize nakon što Papa ode. U svakom slučaju, željno se iščekuju poruke s kojima on dolazi, a ona ključna je mir vama. Papa dolazi prije svega u pohod i ohrabriti katolike u Bosni i Hercegovini, ali naravno, ne manje važno, želi pozvati na mir, suživot, dijalog, sve ono što je napaćenoj Bosni i Hercegovini iznimno potrebno, prije svega zbog budućnosti i onoga kamo svi građani žele, a to je europska budućnost Bosne i Hercegovine. Pa Papa donosi glas mira i tolerancije. S kojim će se sve dužnosnicima susresti? Pa, naravno, Papa je do sada, odnosno Sveti Otac je do sada pohodio dva puta, ovo je treći puta, Bosnu i Hercegovinu. Malo je poznato da je Papa Ivan Pavao II. 1994. trebao prvi puta doći u Bosnu i Hercegovinu, no zbog ratne situacije ovdje, tada je taj posjet otkazan. Ta dva posjeta, 1997. i 2003. su bili pastoralni. Ovo je i pastoralni i državnički posjet, tako da će se Papa po dolasku susreti sa tročlanim BiH predsjedništvom. Nakon toga će nazočiti, dakle, i predvodiće euharistijsko slavlje ovdje na Koševskom stadionu. Susreće se i s predstavnicima drugih religija i naravno ono što je možda najbitnije, pri kraju svog boravka, 11-satnog boravka u Sarajevu i sa mladima, 4.500 mladih će biti uz Papu Franju.